Dobar dan. Sukladno odlukama koje je Hrvatska demokratska zajednica donijela na svojim tijelima, odlučeno je da će se izbori za parlament održati prije izbora za Europski parlament. Druga ključna odluka koju smo donijeli je da će dakle oni biti, kao što smo najavljivali, u ustavnome i zakonskome roku. Prije svega iz razloga što želimo da izbori proteknu ne samo na najveći mogući transparentan i demokratski način, nego da proteknu u miru, da građani prije još jedne uspješne i rekordne turističke sezone koja je pred nama po svim najavama, mogu dakle i preko ljeta i odmoriti se, ali i zaraditi, a onda isto tako da nova vlada osnažena sa novim svojim kredibilitetom i mandatom pripremi sve ono što je bitno za hrvatske građane vezano i za energetsku jesen i za energetsku zimu, odnosno da hrvatski građani mogu još jednom sa sigurnošću i stabilnošću dočekati sve ono što je pred nama vezano i za cijene goriva, vezano i za cijene struje i za cijene plina. S druge strane, pred nama je kao zastupnicima u Hrvatskom saboru da najkasnije do 22. ožujka donesemo niz bitnih zakona za hrvatske građane. Danas raspravljamo i o zakonu o borbi protiv nasilja u obitelji, o novom, dakle, teškom obliku kaznenog djela ubojstva žene, femicidu, o općenitoj borbi protiv nasilja u hrvatskom društvu i nulte tolerancije. Pred nama je i zakon vezano za najmodavce i najmoprimce koji će po prvi put od nastanka Republike Hrvatske regulirati to teško pitanje. Isto tako očekuje nas i dalje niža stopa PDV-a na plin, očekuje nas i novi paket mjera koji će prije svega ići u smjeru stabilnosti ekonomije, ali i pomoći našim umirovljenicima. To će praktički biti osmi paket mjera za pomoć umirovljenicima. Očekuje nas dakle da do kraja ove posljednje sjednice ovoga saziva Hrvatskoga sabora donesemo sve ono što će hrvatskim građanima, ali i gospodarstvu i najranjivim skupinama pomoći da do novog mandata mogu na jedan miran i stabilan način čekati dakle sve ono što je pred nama kao Republikom Hrvatskom. S druge strane, Hrvatska demokratska zajednica u ove izbore ulazi snažno, samouvjereno, ali isto tako mirno i staloženo na temelju postignuća, rezultata koji su vidljivi, koji su opipljivi, koji su stvarni i koji su tu pred nama. Možemo vidjeti da nakon objave ne samo izbora, nego i nositelja lista Hrvatske demokratske zajednice se lijeva oporba brže bolje sastala da bi još jednom donijela hrvatskome narodu nešto viđeno, nešto što je već dva puta donijelo gubitak izbora oporbe. Praktički 10 stranaka, od čega 9 stranaka ne prelazi izborni prag. To je samo još jedan dokaz i snaga Hrvatske demokratske zajednice, gdje jednostavno SDP nema ni mogućnosti ni snage da se suprotstavi HDZ-u. I mi se radujemo prije svega da ćemo u ovom predizbornom vrijeme moći hrvatskim građanima ne samo pokazati ono što je napravljeno, nego i ono što planiramo u sljedećem četvrogodišnjem mandatu činiti za hrvatske građane, a prije svega to je nastavak smjera jačanja hrvatskog gospodarstva, jačanja gospodarskog rasta koji je trenutno najveći u Europskoj uniji, smanjenje stope inflacije. Ona je danas za ovu godinu procijenjena da će biti druga najniža, sljedeće godine će stopa inflacije u Republici Hrvatskoj biti najniža i to je ono što želimo da građani znaju. Najveći gospodarski rast, najniža stopa inflacije, rekordna turistička sezona, povećanje daljno i plaća i mirovina, povećanje svih onih naknada i prihoda za sve skupine društva i naravno sigurna i mirna energetska jesen.